Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj, saznaćete u narednim minutama. U mjesecu smo Hrvatske knjige. Tema ovogodišnjeg mjeseca Hrvatske knjige su hrvatski autori u godini čitanja, a moto pak Ajmo Hrvati s knjigom. Ajmo Hrvati se s knjigom. Hrvajte se s knjigom, dragi Hrvati. Hrvajte se s brojnim knjigama, jer one su potrebnije nego ikada prije kako biste sačuvali nacionalni identitet. Gdje su naše knjižnice i gdje su naše knjige? Tko uopće čita hrvatsku knjigu? Knjiga je važna. A ako je u knjižnici, i knjižnica je važna. Mislim kako su knjižnice posebno važne za formiranje zajednice. Trebale bi biti važne za zajednicu kao mjesto okupljanja bez kojega narod nije narod. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Doista se čini da je mnogo više onih koji knjige pišu nego onih koje knjige čitaju. Međutim, knjiga je i dalje knjiga koja se ničim ne može zamijeniti niti potisnuti. Nažalost, rijeđe je čitamo, a još rijeđe kupujemo ili posuđujemo. Posljedica je to u prvom redu načina života. Ipak s vremena na vrijeme zaželimo se čitanja, jer draž koju knjiga nudi svome čitatelju ničim se ne može zamijeniti. Mjesec hrvatske knjige i razni sadržaji povod su za razmišljanje i promišljanje kako bismo kroz godinu trebali više pažnje posvetiti knjizi i čitanju, na prvom mjestu rijetka ali vrijedna izdanja naše zajednice, ustanova i hrvatskih autora u Mađarskoj, piše Stipan Balatinac u komentaru tjedna naslova Knjiga se ničim ne može zamijeniti. Položen je kamen temeljac do gradnje Hrvatske škole i učeničkog doma u Santovu, projekt vrijedan domalo 800 milijuna forinti. Santovo je malo naselje, ali igra značajnu ulogu u narodnosnoj nastavi hrvatskog jezika u Mađarskoj, istaknuje državni tajnik Miklo Šoltes na svečanosti polaganja kamena temeljca za dogradnju hrvatskog vrtića, osnovne škole i učeničkog doma u Santovu. U Pečuhu i Budimpešti obilježen je Dan Hrvatskog sabora. Državna udruga Šokačkih Hrvata održala je redovitu godišnju i izbornu skupštinu. Budući da se od ukupno 60-ak članova udruge odazvalo 40-ak, skupština je mogla biti održana. U organizaciji pak Hrvatske samouprave Salante i Hrvatske samouprave Bremena u Salanti je postavljena spomen ploča pjesniku i pedagogu Đuri Paviću, rođenom Salančaninu. O književnom radu Đure Pavića govorio je književni povjesničar dr. Stjepan Blažetin, dok su prigodne stihove kazivali glumac Jozo Matoric i učenici Salanske škole, supruga pokojnog Đure Pavića Janja Prodan Pavić i predsjednik Hrvatske samouprave Salante dr. Silvester Balić otkrili su spomen ploču. Hrvatska samouprava Budimpešte i Hrvatske samouprave Novog Budima 10., 12., 13., 16. i 21. okruga organizirali su 14. hrvatski nogometni turnir In Memoriam Stipan Pančić, na kojem su sudjelovale momčadi iz Baje, Dušnoka, Santova, Zalske županije, Trogira, Hercegovine i Budimpešte. Seoska hiža u Umoku pred 20 godina je zašla u vlasništvo seoske samouprave. U njoj su Umočani slavili taj jubilej, fotoizložba, kulturni program, simbolična predaja iz naticanja napravljenih novosti na području hiže, dodijeljenje odličja i druženje pod vedrim nebom. Dali su i već uzrokov za veselje, piše Timea Horvat. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet Radija Croatica, a slijedite i našu video platformu Televiziju Croatica. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi Hrvatske.